Lijep pozdrav, dragi učenici! Na današnjoj video lekciji govorit ćemo o pripovijeci Prijan Lovro Augusta Šenoe i ova video lekcija poslužit će vam kao uvod za lektiru koju imate za ovaj mjesec, pa krenimo zajednički u istraživanje osnovnih obilježja te lektire. Na samome početku pristupite poveznici koju vidite na slajdu, dakle riječ je o stranicama Hrvatske enciklopedije, i napišite najvažnije podatke o Šenoinu životu i radu na način da se vodite sljedećim poveznicama. Po čemu je August Šenoa poznat, kakvi su bili njegovi pseudonimi, kakav je njegov književni rad, te navedite nekoliko njegovih najznačajnijih djela. Provjerimo sada zajedno vaše odgovore, odnosno usporedite ih s onima koje ćete vidjeti na slajdu. August Šenoa rođen je u Zagrebu 1838. godine, a umire također u Zagrebu 1881. godine. Osim što je bio poznati hrvatski književnik, bio je još i kritičar, te prevoditelj i političar. Studirao je pravo u Zagrebu i Pragu, ali nije položio završne ispite, a 1865. godine u Beču je uređivao listove glasonoša i Slaviše Bleter. U Zagreb se vraća 1866. godine i radi u uredništvu Pozora, potom kao dramaturg, a kasnije kao gradski senator. Od 1874. godine do smrti bio je urednik časopisa Vijenac, a godine 1877. bio je izabran za potpredsjednika Matice Hrvatske. Služio se pseudonimima Veljko Rabačević, Petrica Kerempuh, Milutin, Branislav te različitim šiframa. Okušao se u gotovo svim književnim žanrovima, dakle i u novinarstvu, i u pisanju pjesama, i novela, romana, feljtona, kritičkih i teorijskih tekstova, kao i prijevoda. Držao je da umjetnost mora sadržavati estetsku i etičku komponentu, a u svojim je djelima uvijek na prvo mjesto stavljao slogu, jedinstvo i toleranciju. Što se tiče njegova književnog rada, najvažnija su njegova djela romani Zlatarovo zlato, Seljačka buna, Čuvaj se senske ruke, Diogenes i kletva, potom pripovjetke Prijan Lovro, Prosjak Luka, Baron Ivica, Vladimir, Branka, Turopoljski top te Karanfil s pjesnikova groba. Njegovo se pjesništvo dijeli na lirsko i epsko pjesništvo, pri čemu lirsko pjesništvo čine pjesme Budi svoj, Ribareva Jana, Zimzelen i Zagrebu, a epsko povjestice, Propast Venecije, Kugina kuća, Kameni svatovi te Postolar i vrag. Potom odgovorite na postavljena pitanja o svoje bilježnice. Prikažite svoj stav o suvremenoj hrvatskoj književnosti te obrazložite na čemu temeljite svoje mišljenje. Smatrate li da se danas može postati uspješnim čovjekom bez obzira na podrijetlo i društveni status? Također još napišite o kakvim bi temama, prema vašem mišljenju, trebali pisati suvremeni književnici i zbog čega ste se upravo za te teme odlučili, a ne neke druge. Poslušajte ulomak iz pripovjetke Prijan Lovro Augusta Šenoe. Obratite pozornost na početak pripovjetke, kakav je i kakav to dojam ostavlja na čitatelja. Prije više godina pozvao me neki moj prijatelj, Vlastelin, na selo u berbu. Rado ozvah se njegovu pozivu da se naužije malko slobode, ali čovjek snuje, a Bog boguje. Jedva došao u njegov dvor, opazih da se nebo silno oblači i ubrzo udari kiša, a ja jadan ne dočekak se kroz punu nedjelju dana vedroga neba. Eto jada, eto me na selu u gorem škripcu negoli u gradu. Što da radiš? Gospoda sjede, puše, piju vino pa igraju taroka, a gospoje sjede, pletu, piju kavu pa čevrljaju, da zdvojiš. Na sreću, ne stajaše dvor moga pobratima na ocami. Pijaše susjeda dosta i kako je moj prijatelj bio veseljak, kako mu je gospoja vrla kuharica bila, a gorica zlatnom kapljicom rodila, često bi zašli susjedi u Prijanov dvor da si razigraju srce. Jednoga mutnoga popodneva bilo se skupilo baš vrlo društvance. Župnik, velik politik. Sudac, bijesan voćar. Sudinja, dobra duša, premda ponešto spore pameti i neka lijepa, crnoka mlada gospođa, u crno zavita. Udova susjednoga Vlastelina, kako mi poslije rekoše. Velečasni gospodin župnik stao je naširoko razvijati Napoleonove misli, poglaviti gospodin sudac dokaziva ushićenim glasom kako mu je rodila kruška koju je prije dvije godine cijepio. Dobra sudinja, primijeti kroz božanstven posmijeh kako je cijeli dan rublje gladila. Pobrati moj bubnjao prstima po stolu, a domaćica nuđala nas bez kraja jelom i pilom.
Nije li to divna zabava? No mene je od svega toga slabo bolila glava. Budući za onda neženja, slabo sam mario i za Napoleona, i za kruške, i za sve drugo, kad bi mi se oči namjerile na kakvu lijepu žensku glavicu. A tako i onaj put. Samoj pozor osvajaše crna udovica. Sjedeći u prikrajku do prozora, čitkala ona neke stare njemačke modne novine, kakovih ima obilje po našim kućama. Pristupih k udovici, a ona zaklopim novine, pridignu polagano glavu. Poslušajte sada sljedeći ulomak u kojem razgovaraju mlada udovica i pripovjedač, te o kojoj temi upravo razgovaraju. Također, kakve teme zagovara udovica, kakve pripovjedač. Uočite i za koju se metodu pripovjedač zalaže. Izdvojite argumente kojima mlada udovica obrazlaže svoj odnos prema hrvatskim pripovjetkama toga vremena, te koje joj protuargumente navodi pripovjedač. Izdvojite taj dio teksta i komentirajte ga. Da malo hrvatskih knjiga čitam, jel te? Kazat ću vam zašto. Ne upišite mi moje iskrenosti u grijeh. Znam da su gospoda vitezi Svetoga Duha vrlo osjetljivi. No nadam se da će vas moja iskrenost donekle umiriti. Ja vam malo hrvatski čitam jer sam odviše hrvatski čitala. Vama se to čudno čini, ali jest tako. Naš vrijedni župnik, kako je velik rodoljub, kupuje sve hrvatske knjige i novine, te ih šalje redovito meni već odviše godina. Ja najvolim čitati pripovjetke, te sam, hvala Bogu, silu toga u raznim jezicima pročitala, da kako i hrvatski. A čitajući sve te moguće naše pripovjetke, do zlovolje sam ih se nasitila. Zašto pitate? Kazat ću vam. Ženska čud je strasna, fantazija bujna, misao živa i brza kao ptica. A kakvu hranu davaju naši noveliste toj nestašnoj ptici koja leprša od mjesta do mjesta, koja, vječne promjene željna, nikad ne miruje? Vazda jedno te isto. Dvoje mladih se zavoli, ali im se nameću koje kakve vrlo obične prepone koje vrlo običnim načinom uklone, pa budu, hvala budi Bogu, svoji. K tomu malo sunca, mjeseca, cvijeća, suza i pripovijest je svršena. Samo kad kad uđe komu piscu u glavu, te junak ili junakinja moraju se otrovati, probosti, pa će umrijeti od suhe bolesti. Vječna idila, vječna monotonija. Time se naša strastvena čud ne može zadovoljiti. Samo u borbi nalazi nam duša mira, a fantazija nam se popinje do plamtećih zvijezda. No ne shvaćajte me krivo. Ne bijedim ja naših književnika. Opisuju vam ono što u svom zavičaju nalaze. Odnošaj malene, neznatne kako smo i mi maleni. Jesu li pisci krivi da u nas nema velikih katastrofa koje znadu uzdrmati dušu? Jesu li pisci kadri naslikati u malenu okviru velike divske slike? Može li u našim okolnostima postati kakav zanimljiv junak u romanu? To su vam sve pitanja na koja mi duša, premda velikom mukom, mora odgovoriti ne. I stoga ne čitam skoro nikakvih hrvatskih knjiga. Plamna vaša riječitost, milostiva gospođo, zanosi čovjeka nehotice i skoro bi ga prevarila. Maleni smo, žali Bože, slava naša ne ori se svijetom, da, i ono što smo pošteno zaslužili otimlju našemu imenu. Žalosno je to, muka hvata čovjeka, pravo velite. Ali ipak ne sudim kao što vi. Upravo okvir naše malešnosti, koja sapinje često smjelu dušu i žarko srce, rodi toliko borbe, toliko sukoba da će dušu silno potresti. I povijest ljudskoga srca u nas je toli razlika, toli živa, da našim piscima ne treba nego prepisati je, pa su napisali najljepši roman. Ali da vam pravo kažem, mnogi naši pisci pišu o naravi nemotreći naravi. Pišu o ljudskom srcu, ne poznavajući ga. Provjerimo sada zajedno vaše odgovore, odnosno usporedite ih s onima koje ćete vidjeti na slajdu. Pripovjetka započinje prikazom pisca Šenoe koji je pozvan kod prijatelja Vlastelina u Verbu na selu. Posebno je zanimljiv lik udovice s kojim će pisac razgovarati o hrvatskoj književnosti. Udovica čita samo strane knjige jer smatra da su domaće dosadne, a Šenoa se s time slaže i naglašava kako treba izgledati prava hrvatska pripovjetka. Treba prikazivati stvaran život, odnosno Šenoa je sam stvorio prototip hrvatske realističke pripovjetke. Šenoa potom nudi priču udovici o Prijanu Lovri kojega je upoznao za vrijeme studija u Pragu. Što se tiče kompozicije pripovjetke, ona ima tri razine. Ova umna mapa preuzeta je iz čitanke za prvi razred gimnazije i četverogodišnjih strukovnih škola sa 140 sati godišnje. Dakle, riječ je o čitanki književni vremeplov 1, autorica Dragice Dumović-Markusi te Sandre Rosetti Pazdan.
Što se tiče prve priče, ona je okvir. U njoj se uvodi lik pripovjedača i publike koja će potaknutu Dovićinim primjedbama o hrvatskoj književnosti ispričati priču o Prijanu Lovri. Druga je priča zapravo priča o druženju pripovjedača s Prijanom Lovrom u Pragu i završava Lovrinim odlaskom iz Praga i vijestima koje o njemu iz drugih izvora dobiva August. Treća je priča Lovrina ispovjed prijatelju o vlastitom životu prije njihova susreta, a umetnuta je u drugu priču. Poslušajte sada sljedeći ulomak i potom uočite Lovrin fizički izgled. Također, uočite i njegov psihološki profil, te komentirajte njegovu strastvenu prirodu kao i način kako se on izražava. Novi prijatelj pridignu se, pokloni se svečano i preda mi svoju posjetnicu graciozno, reče ukratko. Lovroen, profesor jezikoslovlja. Svečani taj glas prvine me nešto zabušio, a ja mu ga odvratih isto tako, po svoj prilici nespretno. Od kraja govora smo malo, tek nekoliko običnih riječi. I bilo mi je vrlo drago. Imao sam kad motriti novoga znanca. Po naglasu sudeć bijaše pohrvačen Slovenac. Da vam ga ukratko opišem. Bio čovjek srednjeg stasa, koščat, širokih pleća. Glava neobično velika naličila posve kruglji. Čelo mu bilo široko, visoko, reč bi uglasto, lice osuho, blijedo, u srijedi široko, zdola posve šiljasto, nos fin, usne tanke, stisnute, brčići slabi, kosa crna i glatka, duga, pravilno u dvoje razdijeljena, a oči male, tamne, žmirkave, ali vrlo žacave. Gledajuć ga smetoh se nešta. Opazio sam na tom čovjeku nekakav nesklad. Posavski šešir bijaše mu nov, siva surka sa srebrenima dugmetima fina, ovratnjak svilen, košulja tanka. Vidjelo se da se taj čovjek ukusno odjevati mari, ali sva ta finoća bijaše nespretna. Kao da sam vidio školnika ili kapelana pred sobom. A i kretanje bilo mu neobično. Sjedio je ponosito osovljene glave, stisnutih usnica, sve ispod oka motreći čovjeka, nasmihnu se kad što porugljivo, kimnu kad što glavo. Jednom rukom držaše rukavicu, a drugom popravljao si neprestance ovratnjak. U svem je htio biti fin, elegantan, dostojanstven, ali po svem si vidio da je taj čovjek doduše mnogo općio svinim svijetom, ali da je kraj svega toga ostao ponešto neuglađen. Govorio je s prvine polagano, svečano, kratko poput epigrama, ali apodiktički, prepličuć govor francuskim dosjetkama. Bio je po cilu miran, ali neobični sjaj njegova oka odavao je da je čovjek strastven. Kad bi se zapodjela živahna prepirka o kakvoj neznatnoj stvarci, a toga je bilo za onda dosta, šutio Lovro mramorkom, te bi samo potkraj govora ironičkom izrekom izvrnuo cijelu raspravu na šalu. A kad se govorilo važnu poslu, planuo bi mu bljedo, pristaro lice, sjemnule male oči i zabadajući kaži prst u zrak, govorio je kratko, oštroumno, rado pobijajući tuđe pravo mnijenje doskočicom, a braneći svoje krivo, kad je trebalo, i sofizmom. Usporedite sada svoje odgovore s onima koje ćete vidjeti na slajdu. Što se tiče fizičkog izgleda, Lovro je prikazan kao čovjek srednjeg stasa, koščat, širokih pleća i glave neobično velike. Čelo mu je široko i visoko, a lice osuho i bljedo. Nos mu je fin, usne tanke i stisnute, a brčići slabi. Kosa je crna i glatka, duga, pravilno u dvoje razdijeljena, a oči male, tamne, žmirkave, ali i žacave. Uočen je također nesklad u njegovu fizičkom izgledu. On ima nov posavski šešir, sivu surku sa srebrnim dugmetima, svilen ovratnjak, tanku košulju, ali ima nespretnu finoću i neobično kretanje. Što se njegova psihološkog profila tiče, on sjedi ponosito, stisnutih usnica, a ispod moka motreći čovjeka osmjehuje se porugljivo, elegantan je, dostojanstven, ali unatoč tome je ostao neuglađen. Govorio je najprije polagano, svečano, kratko poput epigrama, ali i apodiktički, dakle prepličući govor francuskim dosjetkama. Bio je miran, ali neobični sjaj njegova oka odavao je da je vrlo strastven čovjek. Što se tiče izražavanja, kad bi se zapodjela živahna prepirka o nekakvoj temi, šutio je, te bi samo potkraj govora ironičkom izrekom izvrnuo cijelu raspravu na šalu. Kad se govorilo o važnom poslu, planulo bi mu bljedo lice, sjemnule oči i zabadajući kaži prst u zrak, govorio je kratko, oštroumno, rado pobijajući tuđe pravo mnijenje doskočicom, a braneći svoje krivo kad je trebalo i sofizmom.
Nadalje, zaustavite video lekciju te samostalno pročitajte ulomak koji govori o tematici književnog dijela i potom uočite kakve misli Lovri izaziva pogled na prag. Također odgovorite u svoje bilježnice, smatrate li da u Lovrinim tvrdnjama o štetnom djelovanju znanosti na ljude ima istine, te kojim argumentima Lovro potkrepljuje svoje tvrdnje. Pokušajte pronaći protuargumente kojima ćete uvjeriti Lovru da nije u pravu. Provjerimo sada zajednički vaše odgovore. Lovrin pogled na prag potiče njegovu kritičnost. Znanost više škodi čovjeku nego što koristi. Uzima prag kao primjer. Da nema toliko prosvjete, grad bi bio sretniji. Lovro bi radije radio na zemlji nego što je uložio svoju energiju u intelektualni rad, dakle u takozvano stablo spoznaja. On kaže, buditi znanjem želje u sebi, a ne dobiti se činu, letjeti mišlju preko mora, preko zvijezda, a tijelom biti prikovan do groba na jedno mjesto, to je prokletstvo. Blaženi, slaba uma ljudi. Koja je uloga pripovjedača? Pripovjedač, koji je ujedno i lik, ima ograničenu moć spoznaje. Zna samo ono što kao lik može znati. Osim što pripovjeda priču, on uvijek pripovjeda i o sebi. Uvijek je subjektivan. Prisutan je u svim segmentima priče, jer jedino na taj način može pripovjedati. Što se tiče općih obilježja o pripovijesti Prijan Lovra, tema je tragična sudbina nadarenog seoskog mladića koji dolazi na školovanje u grad i želi uspjeti u životu, ali to ne uspjeva. Lovro nije imao novca za školovanje, ali se i nesretno zaljubljuje. Dakle, tu imamo i Malvinu, i Minku, i Anđeliju. Na kraju pripovjetke tragično završava, dakle presjekao si je vrat. I ova je pripovjetka napisana u prvom licu jednine te pripada u okvirenoj pripovjetci. Dakle, pripovjedačev boravak na selu, okvir je iz kojega on pripovjeda radnju. Napravimo sada sintezu celokupnog današnjeg sata. Dakle, smatrate li Lovru junakom ili antijunakom? Objasnite. Komentirajte Šenojin odabir u okvirene kompozicije za priču o Prijanu Lovri. Da vi trebate napisati priču o priči, koje biste okvir izabrali? Kako biste temu smjestili unutar svojega okvira? Zamislite da ste bili studenti u Pragu i da ste poznavali Lovru. Ispričajte priču o njemu iz te perspektive. Svoje odgovore potom zapišite u bilježnicu. To bi za sad bilo to, dragi učenici. Napravili smo jednu video lekciju kao uvod u lektiru koju ćete čitati. Dakle, riječ je o Prijanu Lovri Augusta Šenoe. Želim vam svako dobro i vidimo se u sljedećoj video lekciji.